svako priznanje našim naporima, kao i našem humanitarnom radu prikupljanjem dobrotvornih donacija. Vjerujem da ovo najbolji put da i ostala poslovna udruženja potaknemo na sudjelovanje u projektu zaklade, kao što su to učinili i naši članovi i njihovi partneri ovdje prisutni, kojima se iskreno svima zahvaljujem. Sastanke i slično što većina ovdje već zna kao naši dragi članovi. Hvala svima vama. Još jednom, jer sam siguran da će i ovaj današnji večerašnji susret pridonijeti da zajedničkim snagama ostvarimo ciljeve koji su izrazito plemeniti i dobri. Hvala vam na pozivu ime cijele Vlade koja ima zadovoljstvo da je pokrovitelj ove hrabre inicijative. Hvala vam.